Poštovane dame i gospodo, ono što se danas dogodilo na samom početku sjednice Gradske skupštine Grada Zagreba je skandalozno. Naime, članica povjerenstva za izradu i praćenje programa za mlade, koji je bio sporan, odnosno koji se pokazao spornim u hrvatskoj javnosti, je poslala dopis svim gradskim zastupnicima u kojime izjavljuje da ovaj prijedlog, sporni prijedlog programa za mlade, nije izglasan u tom obliku na sjednici povjerenstva za izradu tog programa. I direktno optužuje gradonačelnika i njegove aktiviste iz platforme Možemo da su dorađivali program povjerenstva kojeg su sami imenovali. Ovakav odnos, ako je ovo istina, ovakav odnos gradonačelnika Tomaševića prema povjerenstvu kojeg je sam izabrao i u kojem je sam izabrao članove, pokazuje na koji način poštuje ona povjerenstva koje sam naziva neovisnima. Ja još moram reći da je ovo vrlo vjerojatno odgovor gradonačelnika Tomaševića na reakciju, burnu reakciju javnosti koja se zgrozila nad idejama koje gradonačelnik Tomašević promiče kroz program za mlade. On se direktno inati svim građanima grada Zagreba koji se svjetonazorski s njime ne slažu. On se trudi nametnuti na bilo koji način rodnu ideologiju i seksualno obrazovanje po mjeri vlastitih aktivista i iz platforme Možemo građanima i djeci grada Zagreba. Ja ovdje postavljam pitanje, koje su to transrodne osobe koje nisu ženskog spola, koje mogu, da citiram, menstruirati? Znači li to da neke transrodne osobe koje su rođene muškog biološkog spola mogu menstruirati? Gradonačelnik Tomašević ovime poručuje dječacima u gradu Zagrebu da možda ako žele i oni mogu menstruirati. Za nas ovakav naziv žene je izrazito degradirajući. Nazivati ženu osobom koja menstruira je svođenje žene na objekt na temelju samo jednog jedinog svojstva reproduktivnog sustava. I to dolazi od ljudi koji se nazivaju zaštitnicima digniteta i prava žena u hrvatskom društvu. Još moram naglasiti da Tomašević kao cilj svoje politike za mlade predstavlja osiguravanje ravnopravne zastupljenosti svih rodova i svih spolova u tijelima koji predstavljaju mlade u gradu Zagrebu. Znate li na što se to odnosi? Odnosi se na vijeća učenika grada Zagreba, čiji su članovi djeca od 7. godine starosti i članove savjeta mladih grada Zagreba, čiji članovi mogu biti djeca i mladi, maloljetnici od 15. godine starosti. Gradonačelnik Tomašević u tim tijelima želi osigurati ravnopravnu zastupljenost svih seksualnih orijentacija među tim mladim ljudima, odnosno djecom. Što to znači? Tomašević na ovaj način najavljuje da će jednoga dana i vaše dijete pitati koje je seksualne orijentacije. Ovo je sramota, ovo je bolesno. Hrvatska je jedno već odbila ovakva nastojanja ministra Jovanovića, a odbit će bome i gradonačelnika Tomaševića.